Dobar dan. Kako kažemo, djeco? Odlično. Elena? Halo. Dobro nam došli, roditelji svi. Jako ste nas ugodno iznenadili. I vas, mališane, pozdravljamo sve. I molimo jednim pljeskom ohrabrite naše točkice. Vrijedni smo cijele godine bili i ovo zgodno druženje zaslužili. Učili smo, pjevali, ma radili svašta. Bila je uključena naša, a i tetina mašta. Bilo je dana kada mi je jako falila mama, ali prijatelji su tu, pa mi podršku daju. I tate smo spominjali često, u kontekstu fizičkog rada. Neke smo viđali rijetko, ali nema veze. Bitno da su ovdje sada. A brati Seka, oko njih je uvijek frka neka. U pravu moraju biti, ali njima ćemo sve oprostiti. Previše ne bih duljile, nismo govornice neke. Danas smo ovdje zbog njih, pa neka započnu naše točkice. Ono što se u vrtiću radi, znamo djeca i nas tri. A sada molim vas poslušajte i vi. Uvijek se sa mnom poigra i iz vrtića dočeka moj pas. Moj psić, imam psića malenog, prijatelj je pravi, kad dođem iz vrtića, uvijek me pozdravi. Av, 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 evo naše veselo, skakuće i laje, koga voli njemu on šapu svoju daje. Kada vidi mačicu, odmah na nju reži, a ona je pametna, pa od njega bježi. Mala škola, što se tamo radi? Pitamo se mi. Nakon naših stihova značite svi. Mala škola, u malu vam školu idem ja. Naučit ću brzo 7+2. Nosim svoju bilježnicu i bojice 3. Čekaju me tamo prijatelji svi. Crtamo, pišemo, bojimo.
malo, to znamo svi. U vrtiću Zeko naša je sreća sva, a nešto više o sreći znaju naša djeca. Sreća! Sreća je prijateljstvo! Sreća je ispružen dlan! Sreća je ovaj naš vrtić i svaki novi dan! Sreća je riječ oprosti! Sreća su srca dva! Sreća je svaka pjesma! Sreća smo ti i ja! Kucnuo je čas, pa nek se čuje i za nas. Prvašići smo mi od ove jeseni. Josip, Dora, Leon, Petra, Ivan i Ema. Izvolite. Malo sivo krila ima, pa se javlja živ. Ako ne znaš, sam si kriv. Što je to? Izvolite. O? Što je to, roditelj? Dora, što je to? Što je to? Pa da čujemo. Čuli smo, brat je rekao. Svi je vole, svi je tuku, udaraju nogom, bacaju rukom. Što je to? Ima oka tri, ali jedno ne vidi. Moje oči mnogo znače za pješake i vozače. Što je to? U njoj su olovke, gumice i knjige i druge rane školske brige. Što je to? Njeno tijelo prekriva dlaka, a oči joj svijetle usred mraka. Malena sam životinja i meka, volim piti puno mlijeka. Što je to? A sad jedna poznata pjesmica koja nas prati od jaslica. Ha, ha, ha. To baš svako dijete zna. Muzika, molim. To je novi preskokva, što vas svaka patrana, zatim stara čuješ glas, kvak, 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 ima vjerovicu, a kad imate ručine, to sa pakom prši sam, kvak, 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 sad i koljena kopa, jer i koljen budu sva, ubiti tamo koja, kvak, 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 skoči me da ti kvak, mali prima kopa, pa će mi da izgleda, kvak, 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 kvak. Nađi svoju sreću, Pleši, tako pa, samo s onim koji zna, ne za cijelu noć i dan, do kraja neka uhvate se svi, ispod ruku, ako ti, to će biti jedan veljan, ispred mene stani sad, ti ne svima ti ćeš dat, kao kada sad, plešeš, jednog tako plešem ja, družba zabavlja se sva, ja se sada pitam ko je, nađi svoju sreću. Čak i muska plesa, čak i muska plesa,
uruči diplome našim predškolcima. Predškolci, Priškolci na svoje može. Dragi roditelji, prije svega naše točkice, hvala na ovako prekrasnoj priredbi, a vama roditelji, bake, djedovi, sestre, braćo i svi oni koji su došli podržati naše točkice, hvala što ste danas došli. Ja nemam ni jednu pitalicu, imam samo jednu molbu. Budite im ovako krasni roditelji, podrška i budite uvijek uz njih kao što ste bili do sada. Našim predškolcima želim puno uspjeha u školi i uopće ne sumnjam da će oni biti jednako uspješni, dobri, vrijedni i marljivi kao što su bili svojim tetama. Teti Jeleni, teti Radojki i našoj teti Dijani. Hvala na ovoj priredbi. Molim jedan pljesak i za njih. Njima želim ugodno ljeto, evo viče toplo kao što vidimo. Prije tjedan dana smo se bojali da će nas neka kiša oprati i da ćemo morati nekakve kapute obući, a danas evo sad se malo topimo, ali dobro, zato ću biti kratka. Evo, podijelit ćemo naše zahvalnice da se naši predškolci sjećaju današnjeg dana. Za veselo i bezbrižno odrastanje i radosne dane provedene u vrtiću Žeko dodjeljujemo diplomu Petri Radjevac. Petra, čestitam. Diplomu dodjeljujemo Ivanu Zdelaru. Emi Škrobo također dodjeljujemo diplomu. Leon Vujić, također čestitam. Dragi roditelji, hvala vam još jednom što ste došli u ovako velikom broju. Sad ćemo se fotografirati i počastiti unutra. Ovdje nam je stvarno vruće, jednu klimu smo malo upalili, pa ćemo se unutra počastiti. Eto, sad ćemo fotografirati.